Nakon velikih negativnih pomaka tijekom prošle godine, siječanj je bio pozitivan za sve klase imovine. Iako prema planovima nije bilo važnije komunikacije glavnih aktera središnjih banaka, i obveznice i dionice su zabilježile pozitivne prinose. Već početkom veljače su dvije najvažnije središnje banke definirale daljnje aktivnosti i dinamiku dizanja stopa koja bi prema najavama trebala prilaziti svome kraju. U siječnju nije bilo značajnijih događaja na financijskim tržištima, nego uglavnom su sudionici na tržištu bili fokusirani na vrlo dva bitna događaja koja su se odvila početkom veljače. Radi se o sastancima centralnih banaka, američkog FED-a i europskog ECB-a. Na sastanku FED-a je došlo do podizanja referentne kamatne stope za 25 baznih poena sa razine 4,50 do razine 4,75, dok je ECB podignuo referentnu kamatnu stopu za 50 baznih poena s razine od 2% do razine od 2,5%. Takve akcije centralnih banaka su zapravo u skladu s očekivanjima, međutim u govoru i retorici centralnih bankara dalo se naslutiti kako idemo prema kraju ciklusa dizanja kamatnih stopa. Na dioničkim tržištima je počela sezona objave poslovnih rezultata najvećih američkih kompanija koje su većinom poslovale nešto loše od očekivanja. Unatoč tome, dionički indeksi su ostvarili pozitivne prinose. Na dioničkim tržištima je bilo slično kao i na obvezničkim, bili su pozitivni. Svakako najbitnije je to što su krenuli rezultati, odnosno period kada kompanije objavljuju svoje rezultate. Što je interesantno za ovaj period je da je čak kompanije koje su imale ispod očekivanja rezultate su dan nakon objave rezultate bili u plusu u prosjeku 1,4%, što je najviše u povijesti ikada. Svakako, to se može objasniti da je tržište očekivalo možda i još gore rezultate zbog potencijalne priče o nekom gospodarskom usporavanju. Međutim, na kraju mjeseca američki dionički indeks S&P 500 je završio u plusu 6%, a njemački indeks je završio oko 9% u plusu. Topli sjećanje u Europi je smanjio pritisak na zalihe prirodnog plina i umanjio mogućnost očekivane energetske krize. Ono što je bilo pozitivno u siječnju, izuzetno povoljni vremenski uvjeti koji su zapravo utjecali na to da se rezerve plina, prije svega u Europi, koja se suočava sa nekom vrstom energetske krize, nisu toliko, recimo, smanjivali koliko se očekivalo. Stoga, recimo, da sa više optimizma ulazimo u, recimo, 2023. godinu i sa recimo, nekakvim zadovoljavajućim stanjem zaliha koji će osigurati da i zima 2023. 2024. godine prođe, recimo, bez nekakvih ozbiljnih posljedica. Portfelji obvezničkih fondova su fokusirani na najkonzervativnije vrijednosne papire. Vjerujemo da će takav pristup nakon pozitivnog siječnja i dalje nastaviti donositi najbolji omjer rizika i prinosa. Mi smo komunicirali da ćemo biti konzervativnije pozicionirani u portfeljima na način da ćemo imati nešto kraću duraciju, te da ćemo biti zapravo investirani u najkvalitetnije zapravo obveznice najviše kreditne kvalitete. Fondovi su imali pozitivnu izvedbu, mi i dalje ne odstupamo od naše strategije, od onoga što smo komunicirali klijentima, znači i dalje ostajemo pozicionirani konzervativno sa nešto kraćom duracijom, te sa aktivnim upravljanjem dijela portfelja koji investiramo u nešto dulju duraciju. Kod dioničkih i mješovitih fondova također imamo konzervativan pristup. I dalje smo fokusirani na defanzivne sektore te imamo prostor za povećanje dioničke izloženosti, ali i geografski i sektorski zaokret kako se tržišne okolnosti mijenjaju. Nismo ništa mijenjali, i dalje smo ostali u defanzivnim sektorima. Svakako to i dalje ne znači da mi nismo investirani, mi smo i dalje dosta investirani. Upravo kako i rezultati sami pokazuju su bili ispod očekivanja, te primjerice sad na početku veljače smo vidjeli 3 od 4 najveće kompanije S&P-a, Google, Amazon i Apple, koji su isto imali ispod očekivanja rezultate, te njihov outlook za dalje su pokazali da će imati manje prihode nego što je prvobitno očekivano. Zbog toga nismo ni planirali ništa mijenjati nego ostati u defanzivnim sektorima. Kod dioničkih fondova smo, unatoč tome što i dalje preferiramo SAD, zbog jasnije slike u Europi,
ponajviše zbog cijene energenata i otvaranja Kine, počinjemo razmišljati o možda dodavanju više Europe u našu portfelju.